studiju jeromonah Rafailo Boljević, iguman manastira Podmajine. Evo da nastavimo oče Rafailo sa pitanjima naših slušalaca. Na koji način treba da svjedočimo našu vjeru pred drugima, pita slušalac. Pa u Svetom Evanđelju Gospod kaže svojim učenicima, a i svima nama, pod uslovom da smo učenici njegovih učenika, to jest apostola, svetih otaca i onih učitelja crkve koji i dan danas poučavaju onako kako su i apostoli i sveci poučavali, rekavši da svjetlost treba da se svijetli, svjetlost koju primamo pred ljudima, i da vide naša dobra djela i proslave Oca našega koji je na nebesima. A ta svjetlost kojom i svjedočimo našu vjeru i ukazujemo na onoga od koga ona dolazi, a to je Otac nebeski, jer mi ne možemo svjedočiti vjeru ako Oca ne svjedočimo kroz Sina, a Duhom Svetim, jeste upravo na blagodat, ona svjetlost božanska koju primamo u našoj crkvi i svetim krštenjem i svetim miropomazanjem i svetim životom po Svetom Evanđelju. Dakle, ne treba sebe naprezati, ne treba da odglumimo našu pobožnost ili da naše strasti pokušamo da predstavimo kao vrline i da na taj način svjedočimo vjeru. To je jako opasno i za bližnjeg i tekako štetno. Na taj način možemo da ga sablaznimo i možda i vječnu štetu da mu nanesemo. Jer strast nije svjetlost i njome se ne proslavlja Otac Nebeski, nego strasni čovjek. To je njegova energija i kad god svjedočeći vjeru vezujemo ljude za sebe, a oni obmanuti i ne znaju za Oca, niti ga proslavljaju gledajući naša dobra djela, to je jasan znak da ta svjetlost i to svjedočenje nije blagodatno i na slavu Svete Trojice. Zato naša svjetlost i svjedočenje vjere, svjetlonosno svjedočenje vjere, treba da je blagodatno. A da bismo mogli da svjedočimo ispravno i u slavu Svete Trojice, treba da primimo blagodat. A Sveti Oci nas uče da je prava, čista, pravoslavna vjera, koja je uslov za primanje blagodati, božanske energije, da je ona u srcima smirenim. A smiren je onaj koji je kroz poslušnost i trpljenje u poslušnosti stekao smirenje, i stekao uslove, napravi uslove da ga blagodat podsjeti i posjeti i da ona iz njega sijajući svjedoči pravu vjeru i svijetli svima koji su u tami. To je ono pravo svjedočenje vjere, a dok se ne smirimo i blagodat ne primimo, treba da budemo smireni, strpljivi i poslušni. Poslušni crkvi, poslušni učenju crkve, poslušni našim ocima, učiteljima, sveštenicima, a u kući, ako ih imamo, a ako nisu aktivno protiv Boga i svega što je Božijeg, i našim roditeljima. I na taj način, malo po malo, smiravajući se i stičući blagodat, to jest svjetlost netvarnu i vječnu, počet ćemo da svjetlimo onako prvo kroz svitanje, pa kroz zoru i daj Bože da ta svjetlost dobrih, vrlinskih, blagodatnih djela ispuni i našu dušu i naše domove, naše porodice, daj Bože da ih ima i više, pa i naš narod da bude tom svjetlošću obasjan. Slava Bogu, takvih ljudi ima, slava Bogu, takvih svjedoka je bilo, ima ih i danas, bit će ih i do kraja svijeta i vijek. Dakle, smirimo se, steknimo blagodat, a ona će svjedočiti i o nama, a i o onome od koga ishodi, Ocu našem koji je na nebesima.